svojim ljudskim i duhovnim životnim putem blaženi Alojzije Stepinac svojom narodu pruža svojevrsni kompas da bi se znao orijentirati. Evo glavnih točaka: vjera u Boga, poštivanje čovjeka, ljubav prema svima, sve nepraste, jedinstvo crkve koji je na čelu Svetog Nasljedstva. Dobro je znao da se ne može popuštati kad je u pitanju istina, jer istina nije roba kojom se može trgovati. Zbog toga mu je bilo draže prihvatiti patnju nego li izdati svoju savjest i iznevjeriti obećanje dano Hristu